utrke, brži od Lenija Matića 10 sekundi, ali ovdje gdje smo vidjeli odlične utrke takozvanih rukija, novih atletičara koji su došli kao talentirani atletičari i već na prvenstvu države postigli zapažene rezultate. Krenuo je start utrke 1500 metara zapreke kadeti. Novota Matić, Roso Novaka, sve četvorica su u trci. Agram crni dres, Kvara Rijeka svijetlo plavi, Dinamo Zrinjevac plavi i Koprivnica također u nijansama plavi, odnosno oni su rekli bismo azurno plavi dres. Na posljednjem mjestu je atletičar Koprivnice Lino Novak koji ima 5.57.50. Kao očekivanje krenuo je Vid Novota naprijed. Vid Novota, ako danas bude aspirirao na rekord Prpića, on je nekih 3 sekunde brže od njega. Vidjet ćemo što će odgovoriti Leni Matić, Kvara Rijeka. On je dosta slabiji rezultat, ima prijavljeno ovdje 14 skoro sekundi. I Roso sa ambicijama da se spusti ispod 5 minuta danas u trci za 3000 zapreke. Inače, utrke za zaprekama se trče na visinama 76-84 cm i 91 za seniore, a vodena jama je dugačka 4 metra, evo, znači neki koji su bolje pripremljeni doskaču na sam rub jame kako bi što manje imali tu otežavajući faktor vode koja im smeta. Vid Novota ulazi suvereno, sada evo pokazuje svoju kvalitetu. Poslije skoro 2 minute utrke, ova utrka bi trebala trajati negdje manje od 5 minuta, a vidjet ćemo koliko. Leni Matić drugi i Roso kao treći, a Lino Novak kao četvrti. Kako su prijavljeni, nema iznenađenja. Novota djeluje najbolje i jest najbolji u ovom trenutku i vidjet ćemo samo taj rezultat i dobro preskače tu zapreku. Zapreke su, mislim, 76 cm za kadete i to nije problem za ove mladiće koji su vitki i dugonogi i sposobni iskoratiti samo, znači, uz mali pomoć ove prve zamašne noge naskakuju na zapreku i prelaze, dok je tehnika za vodenu zapreku malo drugačija. Evo vidjet ćemo sada ubrzanje Novote i napad na vodenu zapreku sa ciljem da se odlazi što dalje i to je uspio i izgubi što manje vremena i u izlasku iz bazena s vodom. Evo jedan pljesak za Vida Novotu u solo utrci, bit će to dobra utrka, ali vidjet ćemo koliko će trebati. Prošlo je 3 minute. 3.11. To je već lijepa prednost, negdje 70 metara, a tamo Roso pokušava ugroziti Lenija Matića. Roso nekih 20 metara iza Matića i oni su tu sada na ulasku u posljednji krug, a Novota u ovom trenutku na 3.35. 3.40 je utrka sada neki orijentir za pokušaj finiša. Suha zapreka i potom ubrzanje i ulazak na vodenu zapreku. I atletičar Lino Novak iz Koprivnice ulazi u posljednji krug, ali on je prijavljen na manje od minutu razlike, a Vid Novota, jedan pljesak, bit će očekivano. Novi prvak Hrvatske. Tamo ćemo vidjeti rezultat. To je jako dobro, 4.25. Finiš 4.30, 48, odlična utrka i čekat ćemo službeno, to bi trebalo biti državni rekord. Jedan pljesak za Vida Novotu u solo utrci, dominantno
spektakularno, za više od 10 sekundi je popravio državni rekord. Dobro je trčao i Leni Matić iz Rijeke, dolazi i Roso, vjerujemo da je i Roso ispunio svoj cilj. Odlična utrka, evo, sasvim nenadano u solo utrci. Rijetko se trči ova utrka 1500 metara za kadete, pa ti orijentiri nisu bili baš pouzdani, ali ugodno iznenađenje u svakom slučaju. 4:30:41. Molimo da se pripreme tamo kod ceremonijala, odnosno kod protokola za dodjelu medalja, skakačice udalj kadetkinje i 300 metara kadeti i kadetkinje i treneri pobjednika disciplina, odnosno pobjednice.